Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U 2015. poduzetnicima koji namjeravaju ulagati u svoju proizvodnju stiže izdašne potpore iz EU. Konkretno preko Ministarstva poduzetništva i obrta već u ožujku očekuje se otvaranje prvog poziva za privlačenje bespovratnih sredstava iz operativnog programa konkurentnosti i kohezije 2014. do 2020. namijenjen malim i srednjim poduzetnicima za izgradnju proizvodnih kapaciteta i ulaganja u opremu. Bespovratna sredstva prema najavama dodjeljivat će se putem trajno otvorenih poziva na dostavu projektnih prijava, odnosno do iskorištenja raspoloživih sredstava, i to u ukupnoj vrijednosti gotovo 1,2 milijarde kuna. To je ujedno i najveći iznos bespovratnih potpora koje su do sada bile dostupne malim i srednjim poduzetnicima. Jedan će se odnositi na proizvodnu opremu, a drugi na izgradnju hala i skladišnih kapaciteta. Zato je ministarstvo ove godine odlučilo natječaj razdvojiti, tako da za opremu bude niži prag. Znači, ove godine je prag, može se dobiti minimalno 500 tisuća kuna potpore, što znači da ulaganje treba biti oko 1.100.000 kuna. A što se tiče izgradnje i opremanja, tu je granica donja 1.500.000 kuna potpore, što je oko 3.400.000 kuna granica za ulaganje, što je evo više nego duplo manje nego na prošlim natječajima, i mislim da će se puno više poduzetnika javiti. U prvom mjesecu je bila javna rasprava oko natječaja gdje smo se i mi uključili, dali smo neke konkretne prijedloge. Evo, već je izašlo izvješće i stvarno ministarstvo je poduzetništva dosta ekspeditivno. Neke naše prijedloge su i prihvatili, neke stvari su bile nelogične u natječaju i sad na neki način se taj natječaj čisti i početkom trećeg bi trebao izaći natječaj, s tim da će poduzetnici imati vremena mjesec dana za pripremu jer će se moći prijaviti od između 1. i 10. četvrtog, taman kad završe financijska izvješća za prethodne godine i sve ono što je potrebno da bi se prijavili kroz natječaj. Krajem siječnja 2015. u Hrvatskom zavodu za zapošljavanje registrirane su 14.434 nezaposlene osobe na području područnog ureda Slavonski Brod, što je za 532 osobe više nego u prethodnom mjesecu i za 4.982 osobe manje nego u siječnju 2014. Razlog tako velikoj razlici u odnosu na godinu ranije, nažalost, nije u zapošljavanju, već se mahom radi o brisanju iz evidencije. I dalje je sve više nezaposlenih žena kojima se velika prilika za zapošljavanjem otvara u turističkoj sezoni. Vezano uz to, veliki je broj poslodavaca iz priobalja već posjetio Slavonski Brod, no ima i onih koji tek dolaze, poput svima poznatog Valamara. U siječnju je prijavljeno i 288 slobodnih radnih mjesta, najviše iz djelatnosti obrazovanja i prerađivačke industrije. Imali smo ukupno registrirano na dan 31. siječnja ove godine 14.434 nezaposlene osobe. To je za 532 osobe više nego što je bilo na kraju 2014. godine. To je postotak nekakvih 3,8% i to je 4.982 osobe manje nego što je to bilo u siječnju 2014. godine. To je čak za 25,7% manje. Imamo ovaj trend, nastavljen trend smanjenja broja zaposlenih na području naše županije. U isto vrijeme imamo i broj smanjenih evidentiranih nezaposlenih osoba, što bi moglo se dovesti do zaključka, dakle, da nam ljudi iz radnog kontingenta, dakle, prebacuju se u takozvane neaktivne građane. Već 8. godinu za redom u Domu za starije i nemoćne u Slavonskom Brodu organizira se zabavni program povodom Valentinova. Sinoćni koncert bio je u tonu tamburice i šansone, a započeo je uz pjesme nedavno preminulog Kemala Montena. Uz Zorana Tomca kao gosti nastupili su tamburaški sastav Skitnice te ulozi voditelja i recitatora Silvija Stilinović. Korisnici doma uvijek se rado odazovu na ovakve priredbe, a kako kaže organizator, ima ovdje i zaljubljenih, pa tema sigurno nije promašena. Organiziranje valentinovske zabave prije 8 godina započelo je sasvim slučajno. Cijela priča je počela sasvim slučajno, spontano, bilo je tu jedno okupljanje recitatora i sve skupa, i to se desilo baš za Valentinovo. I onda sam ja napravio jedno recitatorsko veče gdje sam svirao gitaru, ovi su recitirali, tu je bilo dosta stanara koji su pisali pjesme. I onda smo to napravili, onda smo rekli, ajde, zašto to ne bi sad postala neka tradicija da za Valentinovo se okupljamo
ili i ti ljudi na koncu konca, iako su u trećoj dobi, oni se i dan danas zaljubljuju. Ima ovdje i zaljubljeni parova. Tako da nije promašeno nikako. I onda smo tako krenuli iz godine u godinu, iz godine u godinu. I evo, 8 godina je to već počelo, već stvarno tradicija biti. Županijski nogometni savez održao je svoju izbornu skupštinu na kojoj je jedna od glavnih točaka dnevnog reda bila izbor novog ili starog predsjednika. Kako je bio samo jedan kandidat za funkciju prvog čovjeka nogometa u Brodsko-posavskoj županiji, onda dvojbi nije bilo. Tako je novi mandat od 4 godine dobio dosadašnji predsjednik Dubravko Galović. Na ovoj skupštini bili su nazočni visoki predstavnici Hrvatskog nogometnog saveza na čelu s predsjednikom Davorom Šukerom. Izvješće o radu podnio je dosadašnji predsjednik Dubravko Galović, ali to izvješće nije bilo, kako je rekao, klasično i suhoparno, već moderno i malo drugačije. Naime, odlučio je svoje izvješće prezentirati filmom u dužini od 15 minuta u kojem je obuhvaćen cijeli rad saveza u protekle 4 godine. Vjerujem da ćemo u ovom narednom mandatu pokazati i pomoći svima na razini Brodsko-posavske županije da naš nogomet Brodsko-posavske županije dignemo na čim je moguće višu nogometnu razinu, jel, i kvalitete i uspjeha uopće na svim razinama natjecanja. I da u vrlo brzoj budućnosti uz pomoć Hrvatskog nogometnog saveza kao krovne organizacije ubrzo imamo puno kvalitetnu i bolju infrastrukturu na području našeg grada, županije, i vjerujem samim tim da ćemo osigurati bolje rezultate i izgraditi daleko bolje momčadi u svim našim klubovima. Još jednom hvala svima na podršci i vjerujem još bolje rezultate u narednom mandatu. Do kraja dana očekuju nas niski oblaci i magla koji se mogu i dulje zadržati, a nakon toga sunčano vrijeme. Vjetar slab, najviša dnevna temperatura zraka na kopnu između 2 i 7 Celzijevi stupnja. Toliko u ovom pregledu vijesti, hvala za pozornost i ugodan nastavak dana.